volimo da slušamo muziku uz koju smo rasli, ali volimo da slušamo i ovu novu. Neko to čini na laptopu, neko na mobilnom telefonu, neko kupi CD, od skora imamo ponovo i gramofonske ploče, neko bira radio, TV, raznorazne kanale, jel tako? A vi kao Jugoton Croatia Records pokrimate, čini mi se, Želimire, sve formate i trudite se da taj muzički tok nekako uvedete da bude stabilan i da ljudi i kupuju muziku i da u ostalom ljudi koji se bave muzikom mogu da žive od svog rada. Kad je nekada prije nekih 20 godina, kad je krenula priča o piratstvu, ja sam uvijek rekao da mene taj dio ne zanima, nego me zanimaju pošteni legalni ljudi koji će u biti glazbu slušati legalno. I danas tehnologija nam je dozvolila da ju slušamo na najpametniji način, znači da ju streamamo. Mi smo kao velika diskografska kuća dostupni direktno na svim tim servisima i bilježimo uspjehe kroz to što smo obnovili, digitalizirali cijelu arhivu dosadašnjih snimaka i donosimo i to, ali donosimo i sve ovo novo. Mi imamo jednu veliku godišnju produkciju koja se mjeri u nekada i do 1000 pjesama. Te pjesme sve dobivaju svoju šansu 24 sata, 7 dana u tjednu, znači skoro svake sekunde može se čuti sve ono što se predstavlja. I to je velika prednost. To je prednost za ljude koji će na bilo koji način htjeti pjesmu. Jednu pjesmu će otkriti, drugu će zavoliti. Znači, treba biti prisutan u novim tehnologijama. Ne izmišljam ja nešto novo. Ja gledam samo šta svijet radi. Znači, šta rade napredni diskografi, kako se ponašaju, kako prilagođavaju te nekadašnje krize. Kriza glazbe je prebrođena. Danas je, moramo znati da 2017. godina u svijetu bila najuspješnija u posljednjih 30 godina u diskografiji. Meni je samo želja da se to prenese na ovaj naš prostor i da u tom planu otvorimo vrata novim izvođačima, talentiranim izvođačima, da cijenimo sve one dosadašnje koji su napravili velike, velike pjesme i da sve zajedno to dajemo publici. Šta biste možda, ako možete, izdvojili od Croatia Records izdanja za ovu godinu? Pa mi imamo dosta dobrih izdanja. Prošla godina bila je odlična. Imali smo dva predivna albuma, Miju Dimšić i Željka Bebeka, koji su ona kao mlada debitantica. Oni su još uvijek aktualni. Oni su još uvijek aktualni i oni su biti, ona mlada i Željko u dobrim godinama su pokazatelj da godine u biti nisu bitne kad je dobra pjesma. I njihove pjesme su prešle granice Hrvatske, njihove pjesme su pravi pokazatelj i oni kao izvođači kako treba raditi.